Jeste li čuli za Radišu Trajkovića? Ne? A za Džanija? To je već druga priča. Rođen 1992. u Lipljanu na Kosovu, Džani je postao sinonim za dobru zabavu. Sredinom 90-ih krenuo je u osvajanje glazbene scene i, ljudi moji, kako je samo uspio. 8 studijskih albuma, hitovi poput Još te sanjam i Dođeš samo kada teško ti je. Ali znate što je najzanimljivije? Njegov slogan No Džani, no party. Taj čovjek zna kako napraviti atmosferu. Energični nastupi, kafane, klubovi, gdje god se pojavi, tamo je fešta. A privatno, oženjen otac 3 djece. Džani je više od pjevača. On je institucija balkanske glazbe. Ako niste čuli njegove pjesme, vrijeme je da to promijenite.